Suzana, osim uručenih nagrada i kurtoaznih govora, kakva je ocjena, imamo li adekvatnu civilnu zaštitu? Imamo, iako ne u cijeloj državi, jednako dobro organiziranu, jer mnogo toga ovisi o općinama i gradovima koji civilnu zaštitu pokreću na konkretne akcije. A među najvažnije akcije u protekloj godini ubrajaju se zaštita i spašavanje u poplavama u Lici, Međimurju i Zagorju, pomoć u snježnim nevoljama u Dalmaciji. Inače, danas je u Hrvatskoj 20.000 pripadnika civilne zaštite u kojoj su profesionalni i dobrovoljni vatrogasci, Gorska služba spašavanja, ronilački klubovi, ali i drugi obveznici, primjerice vojni. Namjera je reorganizirati sustav koji bi imao jezgru i volontere. Upravo se kroz djelovanje u stvarnim situacijama iskristalizirale i određene operativne probleme. Njihovo postojanje ukazuje nam na nužnost strateškog zaokreta u daljem razvoju sustava civilne zaštite, koji bi trebao omogućiti jednostavniji sustav rukovođenja i jednoznačnost zapovijedanja. Znanje, stručnost i spremnost profesionalaca uz značajan doprinos volontera i udruga građana koji se dobrovoljno pripremaju za djelovanje u katastrofama, temelj su suvremenog sustava civilne zaštite. Na svečanosti su dodijeljene godišnje nagrade, a upravo je u tijeku pokazna vježba zaštite i spašavanja. Podsjetimo i na povijest. Ideja o potrebi zaštite stanovništva u Hrvatskoj pojavila se nakon potresa u Zagrebu 1884. godine. A od 1. siječnja 2005. civilna zaštita u sustavu je Državne uprave zaštite i spašavanja.